Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Kao što ste i navikli tijekom svjetskog nogometnog prvenstva, a Hrvatska je, hvala Bogu, ostala na mundijalu do kraja, mi na jedan specifičan način komentiramo sve ono što se događa iza kulisa, što se događa u medijima i način na koji se zapravo prati Hrvatska nogometna reprezentacija, za koju svi s ponosom navijamo i u borbi za treće mjesto, jer ni to nije mala stvar. Mnogi bi dali sve da budu na mjestu Hrvatske. Zato vatreni glavu gore, a ja u studiju Bujice pozdravljam čovjeka kojeg srbijanski tabloidi napadaju sa podjednakom žestinom kao i hrvatsku nogometnu reprezentaciju, naročito sada kada se dogodilo ovo sa Argentinom. U studiju Bujice je glavni urednik Hrvatskog tjednika, tjednika koji je sad već i treću naslovnicu, jednu vrlo specifičnu, posvetio vatrenima, gospodin Ivica Marijačić. Gospodine Marijačiću, dobra vam večer. Hvala vam što ste došli iz Zadra unatoč nepovoljnim vremenskim prilikama. Hvala lijepa na pozivu. Drago mi je što ću se družiti sa vama i sa gledateljima Bujice. Još jedan put. Prije uvodnog priloga, Zadar, namjerno sam vas ostavio za jednog od gostiju pred kraj ovog serijala posebnih emisija koje smo radili. Zadar je, kada je u pitanju hrvatska nogometna reprezentacija, svi su važni. Važni su korijeni mnogih naših reprezentativaca iz Bosne i Hercegovine. Mnogi, neki iz iseljeništva, neki odavde, odande. Sve je jednako važno. Ali taj Zadar pokazuje, mislim, nevjerojatno znanje u nogometu. U posljednje vrijeme, da. Ne samo Zadar. Nisam mislio to spominjati, ali iz mog rodnog mjesta su dva. Iz kojeg to mjesta? Nadina, kod Benkovca. Iz Nadina? Da, Nadin. Nadin se kaže. Da, Vrsaljko, koji više sada nije u aktualnoj postavi, i Daniel Subašić, koji nije više u aktualnoj postavi. Dakle, ali su bili prije 4 godine. Nisam mislio to spominjati, ali mladići su iz Nadina. A sad dakle, imamo Livakovića, Modrića. Dakle, imamo Livakovića, imamo Modrića, ne znam ima li još koji. Bilo je neko vrijeme, mislim, nakon Joška Skoblara, dugo, dugo, više desetljeća nije bilo istaknutih i svjetski uspješnih nogometaša, ali u zadnjih 10 godina zaista se pojavilo nekoliko izuzetnih talenata koje smo sada spomenuli i koji su napravili sjajne karijere. I to je nevjerojatno. Mislim, Hrvatska i Zadar mogu biti ponosni. Uspjeh Zadra je utoliko veći što nema nekakvih uvjeta koliko ja vidim. Ja intenzivno ne pratim nogomet, ali zaista nema ni nogometni klub tek u trećoj ligi, nema ni stadion, nema uvjete. Dakle, i nevjerojatno kako su talenti ne ovise baš samo o tome, naravno, jeli, ali uspjeli su se probiti dakle, nekoliko, 3-4 ta svjetski važna, relevantna igrača i meni je to drago i to je to. Nema uvjete ni reprezentacija, nemamo ni nacionalni stadion. O tome nešto kasnije, posebno o Luki Modriću i zašto mu je ovaj dvoboj za treće sve mjesto. Sve su to igrači iz Zadrana. Svi smo mi na nekih 15 km udaljenosti međusobno po rodnim mjestima od Luke Srednja Modrića. Srednja Dalmacija se to kaže. Da. Idemo sad pogledati naš prilog. Pripremila ga je kolegica Andreja Jelena Barešić. Iznad svih Hrvatska, iako svi koji razumijemo nogomet, znamo da su naši pokradeni onim penalom. S time se slažu i brojni građani. To što likuju ovi s istoka koji su zadnji na svijetu, smiješni su. Ali ono što je čisti bezobrazluk da i dio hrvatskih medija od jučer odmah kreće sa kampanjom napada bezočnih, besramnih na Zlatka Dalića, Luku Modrića, Vatrene. O tome više u našem prilogu. Dalićeva rodnog Livna preko cijele Bosne i Hercegovine, iseljeništva i Hrvatske pa sve do Dohe,
Jučer se oduševljeno bodrilo vatrene u očekivanju još jedne velike predstave naših najboljih nogometaša na svjetskom prvenstvu u Kataru. Tijekom sraza s Argentinom, koja tijekom prvog dijela utakmice nije bila bolja od Hrvatske, uslijedio je hladan tuš za cijelu naciju. Dvojbeni penal. Je li Hrvatska oštećena? Mislim da je. A je? Malo. Isto kao što je rekla i stručna komisija, penal nije bio, pa evo. A dalje, eto, igrom slučaja, pali smo vjerojatno radi tog penala i dalje kak je ispalo, nažalost. Bilo bi nekako fair da je se taj VAR pogledao makar. O pozadini i više nego sporne odluke talijanskih sudaca mnogo je toga već rečeno. A vrlo zanimljiv komentar na društvenim mrežama ponudio je ugledni Dubrovčanin Mišo Mihočević. Vlasnik kluba Paris Saint-Germain, u kojemu je Messi najveća zvijezda, je Emir od, zamislite, Katara. Emir od, zamislite, Katara je najprije kupio FIFA i ovo nadmetanje, pa Saint-Germain, pa Messija. I građani Zagreba slažu se s Mihočevićem. Hrvatska je oštećena. Slično kao i u Rusiji prije 4 godine. Možemo li reći da je Hrvatska oštećena? Pa, mi smatramo da je. Sad više sile. Ako oni smatraju da nije, to je eto, možda njihov problem. Ali... Ovo prvenstvo se čini da je sve namješteno da Argentina bude prva. Pa, Zlatan Ibrahimović je to izjavio neki dan, to sam pročitala, tako da... Treba dignuti glavu gore u svoje 3. mjesto i sveno je uspjeh ući u polufinale. Drugi put za redom na svjetskom prvenstvu. Za razliku od Hrvata koji ne slave poraze, a imaju na što biti ponosni. Jer ni borba za 3. mjesto na svijetu nije loš rezultat. Naši istočni susjedi, Srbi, likuju i veseli se hrvatskom povratku kući, iako smo još uvijek u Kataru. Čuje se Strebina, Argentina za Vildozu. Argentina vodi 2-0 protiv Hrvatske u polufinalu svjetskog prvenstva. I dok iskompleksirani Srbi koji su se na mundijalu žešće osramotili slave pobjedu Argentine, ni ne znajući da je nakon drugog svjetskog rata pod vodstvom Perona bila sigurno utočište pripadnika ustaškog pokreta, iz Zagreba im hrvatska mladež šalje podsjetnik na to da su prije svega loši ratnici, a ne samo katastrofalni nogometaši. Gore od srbijanskog očajničkog likovanja je samo pisanje dijela medija u Hrvatskoj koji su odmah počeli širiti defetizam u društvu, napadati Zlatka Dalića i naše reprezentativce, a sve kako bi se ponovno ubio probuđeni ponos hrvatske nacije. Gospodine Marijačiću, kako ste vi doživjeli jučerašnji dvoboj Hrvatske i Argentine? Gdje ste gledali to? A ja sam gledao doma. Dio sam hrvatskog naroda koji se identificirao sa hrvatskom nogometnom reprezentacijom i sa strašću. Pratio od početka do kraja. Nisam bio toliko razočaran. Očekivao sam pobjedu i navijao sam naravno i bio bi sretan da smo u finalu kao prije 4 godine. Ali nisam toliko razočaran jer osim nogomet je više od igre i ja sam u nastupu naše reprezentacije vidio jednu triumfalnu, veličanstvenu demonstraciju hrvatske države, naroda, hrvatskog ponosa, duha i primarno sam politički novinar. Uređujem takav tjednik i ne pratim, nisam sportski novinar, ali imam običaj sve promatrati na u filozofijskom smislu holistički način. Dakle, sve ono što je opće, što je ideja je Hrvatska, ja vidim tu Hrvatsku u svakom izrazu hrvatskog naroda i ne samo u politici, nego i u uspjesima gospodarskim, u sportskim, u znanstvenim, u medicinskim, dakle i bilo kojim drugim. Prema tome, ono što je opće je u pojedinačno i ono što je pojedinačno, dakle svaki taj uspjeh je
u Hrvatskoj svaka i Hrvatska je u svakom tom pojedinačnom uspjehu. Dakle, za mene je to jedna veličanstvena demonstracija hrvatske veličine vrijednosti Hrvatske. Zato što su ti mladići i na terenu, izvan terena i pokazali zapravo jednu zadivljujuću razinu i dijaloga i kulture i nisu nimalo dakle prepotentni bili, pokazali su prema protivniku savršeno poštovanje, dakle nisu išli na ponižavanje. Pokazali su i ono što je najvrijednije i što je možda najvažnije istaknuti pri tome, ja sam u njihovom nastupu prepoznao isti onaj žar koji su pokazali hrvatski branitelji kad su pobjedonosno ulazili u Knin 1995. Ista snaga je nosila i te mladiće, dakle hrvatske nogometne reprezentativce, kao i one branitelje 1995. godine. Dakle, to je taj kontinuitet i kad se malo bolje razmisli, a treba se razmišljati i na taj način zapravo, onda se vidi da je izvor, ishodište i ovih nogometnih reprezentativaca i onih branitelja zapravo iz istoga socijalnog, političkog miljeja, to je hrvatski narod, to je hrvatska sirotinja, hrvatski seljaci, hrvatski radnici, dakle, koji cijeli život razmišljaju, vole i žive za Hrvatsku, vole svoju domovinu. Iz tog miljeja je zapravo iznjedrena i ova reprezentacija. Kad malo bolje razmislite, onda vidite da među njima ima i prognanika Luka Modrić je prognanik, zatim mislim da je i Lovren prognanik iz Bosne. Iz Kraljeve Sutjeska. Mislim, ne znam da li je Čoluka, mislim i on. Dakle, pa onda ovaj... I... Jesu li zato toliko napadani? Je li Dalić napadan zbog onih svojih riječi, pozdrava branitelja, isticanja domoljublja, vjere? Pa zato, za ono što sam vam prije rekao, on je dakle izraz tog hrvatskog duha, hrvatskog identiteta, izvornog, autentičnog, autohtonog hrvatskog identiteta i Zlatko Dalić zapravo i ti igrači. I zato je napadan. Napadaju, naravno, nije to teško uopće definirati tko su napadači i zašto napadaju. To su oni ljudi koji su doživjeli poraze 1995. Prvo, nekoliko poraza su doživjeli. To uvijek treba naglašavati da se zna zapravo porijeklo tih poraza. 1991. su doživjeli politički poraz jer je slomio se njihov svijet. Izgubili su jednu domovinu, drugu nisu, s drugom se nisu mogli identificirati koja je nastala. Dakle, ostali su bez domovine. I oni su na neki način apatridi do danas. Srušio se njihov svijet i oni nisu se oporavili od toga. Imali su jednu kratku nadu da će JNA sa domaćim četnicima vratiti kotač povijesti unatrag, ali su doživjeli briljantan, zapravo dogodio se briljantan uspjeh hrvatske vojske. Istjerane su okupatori iz Hrvatske i oni su doživjeli vojni poraz. Kasnije su doživjeli još jedan poraz, to je u Hagu 2012. kad su oslobođeni hrvatski generali i tada su se živjeli. Gajili su nade da će Haški sud proglasiti vodeće hrvatske generale krivima i optuži Hrvatsku za zločinački pothvat. Ako je Hrvatska nastala na zločinačkom pothvatu, znači na neki način po njihovom tumačenju da nema pravo ni na postojanje. I tu su se nadali. Kad su i to izgubili, zapravo zapali su, mislim, u kronično stanje. To je jedna vrsta paroksizma iz kojeg nema više lijeka i nade. I odatle izviru zapravo. To su ljudi koji su izgubili sve svoje bitke i oni, napadajući hrvatsku nogometnu reprezentaciju, zapravo oni napadaju ideju Hrvatske. Vidjeli smo već koliko su bili očajni u Beogradu. Da. Nismo mi ti koji se okrećemo prema njima, nego oni neprestano nešto zadirkuju. To je činjenica. I sad, oni su zadnji na svijetu, četvrti u svojoj grupi, a mi među onih četvero koji su u svjetskom vrhu, i to je kod nas stvar kontinuiteta. I onda onako idu navijat za Argentinu, što je meni drago da ne navijaju za nas. Ali su malo, znate, ispali i priglupi oni koji su u Beogradu navijali za Argentinu. Jer, kao što kaže onaj vic, ide vic ovih dana, kaže dva Srbina u birtiji i sad jedan drugog pita u oči polufinala hoćeš li navijat za Hrvatsku i Argentinu? On kaže Argentinu. A oni njemu ne budi glup. Pa tamo ima više Ustaša nego u Hrvatskoj. Da, da, da. Što kaže, osim Drage Pilsla, naravno.
tamo je 250.000 Hrvata ili naših ljudi koji potječu, ne znam koja druga, treća generacija, ali u Hrvatskoj, kad je bivša predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović posjetila je, doživjela je u Hrvatskoj svu silu napada, zato što je tamo rekla da su ti Hrvati, istinu, jednu veliku istinu, da su ti Hrvati zapravo našli utočište, našli slobodu bjegom od sigurne smrti, da su ostali u Hrvatskoj. Dakle, a onda su nju napali, zato što... To je bilo u vrijeme Perona. Da. Dakle, to što Srbija i Srbi, službena Srbija, iako ima pozitivnih individualnih primjera od tamo i tako dalje, ali to što oni, njihovi mediji, rigaju vatru na Hrvatsku, navijaju za protivnike, ja se osobno ne opterećujem s tim. Ma da, mene to uopće... Nije sva navijanja, nego vrijeđanja. Mene to oni kažu Hrvatska ne... otišla kući. Pa zato pa što su... ostali u Kataru, pa... oni su otišli kući prije mjesec dana. Meni se čini da to jedini njima preostali način da, da dođu pod fokus medijskog interesa, medijskih reflektora, jedino jer su na dnu. U svakom segmentu mislim da su oni na dnu i u političkom i u gospodarskom. Pa gledajte, oni ratuju i dan danas na Kosovu, oni se ne mogu otarasiti svojih iluzija, svojih nekakvih velikodržavničkih ideja. I sama ta retorika, ne samo medija, nego službene njihove politike Vučića pa njihovih ministara, pa to je tragedija zapravo. Vidi se da su oni na kraj civiliziranog svijeta. Hrvatska je, mislim, unatoč svim nedaćama i našim frustracijama i nezadovoljstvima, mislim da je ona svjetlosnim godinama zapravo udaljena od njih. I tu se kod njih java vjerojatno jedna takva... To pojedinci kod njih, vidim, ponekad i priznaju. Znate, je li pa? Ono što je zapravo zanimljivo, je li ovo najnovije stanje na sjeveru Kosova, čak i neki Srbi govore, posljedica prikrivanja velikog srpskog neuspjeha na svjetskom nogometnom prvenstvu. Opet je Vučić zakuhao da svoju sramotu i one svoje najave na neki način da skrene pozornost javnosti. Oni doživljavaju poraz za porazom. Ja ne znam koju su oni pobjedu zapravo uspjeli ostvariti na bilo kojem se u društvenom segmentu 10 godina. Dakle, oni su se vezali, dakle, uz Rusiju početkom ove godine, vjerujući da će Putin u svojim nekakvim prvotnim vizijama ruskog svijeta uspjeti, pa da će se oni prikačiti uz njega i dospjeti do Jadrana ili preko Bosne i tako dalje. Međutim, kako su se raspale Putinove vizije podjednako brzo kao i Miloševićeve, bez obzira što rat tamo traje, onda su i oni ostali očajni, znate. Oni Srbi i na neki način moraju pokazivati mišiće. Gdje će sad pokazivati mišiće? Jedino gdje im je preostalo zapravo je Kosovo. Je li A i pitanje Kosovo. Koliko su oni u stanju to pored naoružanih Albanaca? Mogu samo pokazivati, mislim da pokazivati. Ne mogu ništa više jer oni... Da. Gospodin Marijačić je, dragi gledatelji, inače ovako ima stavove vrlo britke i jasne glede te srpske tragikomične pozicije, pa su ga onda napali režija, dajte sad ona tri telopa, 3, 4, 5, molim vas. Znači, vas su napali, dakle, u Srbiji zbog dvije naslovnice koje ste vatrenima posvetili, ali vas je napao i tabloid u Hrvatskoj, 24 sata, vidimo podjednako kao tabloidi u Srbiji. To je vjerojatno zbog povezanosti vlasničke strukture sa srpskim kapitalom. Pogledajte sad 24 sata u Hrvatskoj i ovi tabloidi iz Srbije kako napadaju Hrvatski tjednik zbog te dvije naslovnice. Da vidimo sad režija koje su to točno dvije naslovnice. Imamo još jedan telop. Vrlo nadahnute naslovnice. Možete li nam... Ono je predzadnja, ovo zadnja, aktualno ćemo vidjeti kasnije. Nogometna država Hrvatska. Dakle, napali su me jedan srpski list koji izlazi u Hrvatskoj i srpski tabloidi koji izlaze u Srbiji. Zapravo, mislim, dva srpska lista. Ali, mislim, na vlasničku strukturu. Ali,
kopao sam nešto po vlasničkoj strukturi, teško je prodrijeti, ali uvijek se dođe do nekih članova uprave među kojima nema Hrvata, znate, a i sjedište neke od firmi u Beogradu i tako dalje. Nisam iznenađen, nisam, pa mogu reći, čak svjesno sam išao na jednu provokaciju. Imam pravo kao novinar. Mislim da je novinarstvo, ja tako i doživljavam novinarstvo, a ja sam glavni urednik jednog tjednika koji uređujem i vlasnik sam. I novinarstvo koje nema u sebi provokativnu dozu, ali u smislu ako je ispravno, progresivno usmjerena, onda i ne treba biti, onda se ono svodi na PR, određene politike, ove ili one. Ja to nisam, ničiji PR, i ja sam išao na svjesnu provokaciju, ali nisam napisao ništa što je opskurno, nisam napisao ništa što je nelegalno, nisam napisao ništa što je skaredno. Prema tome, napisao sam nogometna država Hrvatska i podebljao sam prva slova svake riječi, očekujući reakciju kakva se i dogodila, i mene se uopće ne tiče. Ako su oni vidjeli u tome nekakvu veličanje NDH, to je njihov problem. Neka oni vide, pa meni ne smeta ako su oni to vidjeli. Uostalom, ja sam čovjek koji je poznat po tome i kao novinar i kao urednik i u političkom smislu kao razmišljan, koji uopće nema nikakvih kompleksa prema NDH. Objavili ste čak da je Hrvatski nogometni savez svoje međunarodno priznanje doživio dva puta i da je po tome zapravo jedna iznimka u sustavu FIFA. 1941. je prvi put primljen Hrvatska u FIFA, kao Hrvatska nogometna reprezentacija, i obnovljeno je to članstvo 1992. Eli, prema tome, kada je obnovljeno nastankom moderne samostalne Hrvatske države u FIFA, u Cirihu, su rekli dobro došli kući. Dakle, stara ste članica, samo ste sada ponovo opet ovdje. Prema tome, mislim, konačno u Hrvatskoj, to je inače problem u Hrvatskoj, mi se moramo osloboditi bilo kakvih predrasuda u smislu jugoslavenskih dogma, dogma jugoslavenske historiografije. Jugoslavenska, to se nismo uspjeli osloboditi. Hrvatska je samostalna 30 godina. Svojedobno je povjesničar gospodin Bilandžić, koji je tako povjesničar komunističke provenijencije, ali suočen sa svim onim što je uslijedilo nakon nastanka samostalne Hrvatske države, priznao da jugoslavensku povijest treba zapaliti i pisati novu. Nitko je nije, nažalost, napisao, i zato zbog tih predrasuda, znate, i prema NDH. Ja ne tvrdim, ja nisam apologet ni NDH ni bilo koga, ali mene zanima samo istina. Nisam čovjek, nikada neću pristati na jugoslavensku istinu o NDH i svemu što oni pišu. Dakle, i kad neka Hrvatska napiše znanstveno utemeljenu povijest tog nesretnog razdoblja, to je nesretno razdoblje u hrvatskoj povijesti, i onda ćemo konačno imati svoju povijest i znaćemo šta se dogodilo u tom vremenu. Prema tome, zašto bi, ako oni vide tu i nogometnu državu u Hrvatsku, neka bi, to je njihov problem. Ako je njima to problem, meni to nije problem. Ja sam čak vidio kod jednog taksista, ima Dinamovu zastavicu, Boys bivši, i na zaslonu mobitela drži vašu naslovnicu Nogometna država Hrvatska. Jako je mnogo naslovnica hrvatskog tjednika u ovih zadnjih 10-15 godina koje su njih iritirale. Ja mislim da ih ima nekih barem 15-20. Kako će ih tek ova nova, gospod Marijačić? Dajte da sad vidimo novu naslovnicu hrvatskog tjednika, ono kojeg možete sad uzeti na kioscima. Sutra. Da. Kakva karikatura. Jel ovo trči Borjan dole za traktorče? Je, to je on. Borjan, Vučić, šta je ovo? Ima i Pupovac gore. Da, on, jao šta ste ih natrpali, Marijačić. Ja i moj karikaturist Steve Cinik smo se... Legendarni Steve. Da, potrudili poručiti... Znao sam uputiti, da je njegovo maslo. Uputiti poruku, dakle, svima onima koji ovih dana pišu pogrde. Dakle, ne i prije ovoga poraza od Argentine, dakle, prije svake pobjede, koji
vrlo, vrlo ružno govore o hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, koji su zapravo uvijek navijali za sve hrvatske protivnike, ne samo za Argentinu. Oni su navijali i za Japan, i za Kanadu, i za sve protiv kojih je. Dakle, protiv Hrvatske, to je princip. A gledajte kako likuju, na primjer. Već smo to vidjeli u uvodnom prilogu. Sinoć sam baš pratio naslovnice, u novostima još nema ništa, ali recimo ovi Imbeksovci, Babićevi, to je strašno kako su dočekali jedva, imamo i na ekranu, poraz Hrvatske. Zapravo nismo pobjedili Argentinu, ja ne volim riječ poraz. Pa oni kažu Argentina, Hrvatska 3-0, težak poraz slabe Hrvatske u polufinalu. Režija da vidimo taj telop 2. Znači, ovo su držali cijelu noć. Očaj na trgu, navijači u centru Zagreba razočarani porazom Hrvatska. Mi vidjeli, pjevali Bojnu Čavoglave. Dalić nije ništa lošiji trener nego što je bio jučer, kažu. Znači da je po njima Dalić loš trener, a dva put je došao do polufinala svjetskog prvenstva. Odnosno, do finala je došao i do polufinala. I pogledajte utučenog Modrića. To su, znači, da. To su naslovi na portalu koji nije hrvatski, samo objavljuje u Hrvatskoj. Da, oni napadaju zato što Dalić i hrvatska nogometna reprezentacija simboliziraju sasvim druge vrijednosti. Na moralno-političkom spektru, na drugom kraju od njihovih vrijednosti. Dakle, i tu se mogu vratiti opet na pitanje, na odgovor iz prvog vašeg pitanja. Dakle, gdje je ishodište njihovih frustracija? Tome što oni nikada nisu priznali ni političke pobjede, ni vojne pobjede, ni, pa ne mogu ni sportske pobjede danas. Dakle, hrvatska nogometna reprezentacija nije ponižena, ona je fenomenalno nastupila i ona je na ponos hrvatskome narodu. Dakle, od 200 i nešto reprezentacija dospjeti među 4. Pa pogledajte kakve nogometne gospodarske, političke sile su ostale uopće, da nisu došli ni blizu. Ne samo svjetsko prvenstvo, nego Hrvatska. Dakle, jedna Hrvatska koja je 50.000, mislim, četvornih kilometara ima, koje je dijelić Brazila. Dakle, jedna Hrvatska koja ima oko 4 milijuna stanovnika. Argentina 45. Brazil ima 215, jel, milijuna stanovnika. I pogledajte jednu Hrvatsku. Dakle, to je odraz. I nije to samo... Ali jesmo li, prostite Marijačić, opet će me, otac će me grditi što vas prekidam, ali imamo puno tema, ali da. Što vi mislite o tom penalu? Jer od tad su Hrvati igrali kao i do tada na prvenstvu. Da se nije dogodio penal, oni koji su igrali nogomet znaju, onda ti se u glavi onako vidiš, posebno nakon Francuske i onog što su nam napravili u Rusiji protiv Francuza, znači, ljudima je to bilo u podsvijesti. Isti sudac, ne daju ti igrati u kockicama onim obično. Aj da su bar bili crni dresovi, bili su plavi. Znači, VAR, Maradona i onaj legendarni gol rukom. To razumijem, to im je moglo proći, ali nije bilo VAR-a. Ali zašto sad nisu dali VAR? A osim toga, Mišo Mihočević, ugledni Dubrovčan, branitelj, čovjek cijenjen u tom gradu, kaže, vlasnik kluba Paris Saint-Germain, u kojemu je Messi najveća zvijezda, je emir od Katara. Emir od Katara je, kako kaže Mišo Mihočević, vjerojatno kupio FIFA-ino prvenstvo da bude tamo u Kataru, pa je kupio Paris Saint-Germain, pa je kupio Messija. Sad zamislite da Messi ne ostvari ono što je planirao. Da. Mogu sve to misliti. Zlatan Ibrahimović to potvrđuje. Da. Oprostite. Je, ali ja sam sklon, dakle, moguće da u svemu tome ima istine, što... Međutim, mi smo, možda smo malo i subjektivni. Ja ne znam, nisam nogometni stručnjak. Mi smo navijači Hrvatske, mi volimo svoju reprezentaciju. Priklanjam se, kad malo razbistrim, dakle, i analiziram sve te izjave i tugu naših navijača, onda se radije priklanjam izjavi izbornika Zlatka Dalića. On je rekao Argentina je zasluženo pobjedila, sudac je takav kakav je bio, mogao je svirati i ne svirati. Mislim da nije bio, ja sam sklon tome, pokušavam biti objektivan kao laik. Dakle, mislim da nije bio 11-terac za Argentinu. Znate, ali mi je drago kad sam prije govorio o nastupima
naše reprezentacije, dakle ne samo igrača nego izbornika, onda mi je drago da naši ljudi ostaju gospoda do kraja. Izbornik Dalić je zaista ostao gospodin do kraja i rekao je Argentina je zasluženo pobjedila i treba zaista. I meni se čini da je Argentina ipak za nijansu bolja, kvalitetnija, ali to ne znači da uvijek bolja reprezentacija može pobijediti. Dakle, mi smo, rekao sam da smo mi u prostornom i u brojčanom smislu mali narod, ali po svim dostignućima u umjetnosti, u književnosti, u kulturi, u znanosti, u sportu, mi smo veliki narod. Ali mi kao mali narod često se mora dogoditi da moramo biti 2-3 puta bolji od onih kad igramo protiv moćnih da bismo pobijedili. Ja sam očekivao dok sam gledao utakmicu da ćemo nadvladati tu nepravdu, taj 11-terac i da ćemo se tada pokazati. Međutim, nekada, znate, teško je predvidjeti tijek utakmice i žao mi je, ali zato sam vam i rekao, nisam nimalo tužan, mi smo veličanstven uspjeh postigli i mislim da Hrvati trebaju biti ponosni na Osim svoju toga smo opet naciju, kao što su oni ponosni na svoju državu i svoj narod. I to u svakom trenutku su svjedočili. I zato sam vam rekao da ja imam taj jedan cjeloviti, holistički pristup. Oni su Hrvatska, Hrvatska su oni. I mi smo oni, oni smo oni. I opet, znate što je tu dobro? U trenucima kad spominjali ste kulturu i književnost, kad nam opet neki nameću taj takozvani nepostojeći hrvatsko-srpski jezik, opet smo kroz nogomet pokazali i kroz ovaj gospodski pristup koliko smo zapravo različiti, koliko nemamo veze baš nikakve s njima, jer na koji su oni način poraženi. Kakve su oni skandale imali? Kako su otišli kući? Kako nisu znali prihvatiti taj svoj odlazak kući? A kako su se Hrvati dostojanstveno... Oni su vraćeve dovodili u studio, evo ja dovodim naše kolumniste, intelektualce. Ja sam bio ponosan kad sam vidio kako se naši igrači druže i prilaze poraženim brazilskim nogometašima. I to ste mogli usporediti sa pristupom argentinskih nogometaša kad su pobjedili Nizozemce. Postoji ona fotografija, ona sve govori. Znate, Nizozemci su utučeni, poraženi su nakon 2-2, na kraju 11-terci, ne znam kako je završila, ali su ispali. Dakle, i sada prilaze ti, gotovo svi argentinski igrači plaze jezik, rugaju im se. A kad smo mi dobili Brazilce, Luka Modrić i svi su došli s njima lijepo zagrljeni i tako dalje. Pa nešto se ne događa normalno s tim Argentincima. Dakle, su bacali onako. Pa da, vidio sam i to. Dakle, zato sam vam rekao na početku. Način na koji su demonstrirali, na koji su predstavljali svoju državu i svoj narod, naši nogometaši, je toliko veličanstven da je možda čak i mene iznenadio, koji nisam ni sumnjao u njih. Sad, rekli ste nema Zadar ni klub u prvoj ligi, a ima toliko igrača u reprezentaciji koja će biti sad treća na svijetu. Nema Hrvatska nacionalni stadion i zamislite, ali ima premijera koji od 2018. godine obećava nacionalni stadion. I sad opet, jel bi mu bilo nepopularno reći ne, nećete ga dobiti 2023. jer ga nismo stavili u proračun, nego ćete ga dobiti 2024. ili 2025. godine kad će Plenković već biti u Briselu ili ko zna gdje. Pogledajte kako ne govori istinu. Što se tiče stadiona, mi smo u usvojenom proračunu i projekcijama za 24. i 25. predvidjeli sredstva. Četiri godine obećaju i sad, kaže, 24. i 25. predvidio je sredstva. Mislim, ne vjerujem njemu, malo toga vjerujem. To je 2018. govorio, prošlo je već praktički više od 4 godine. Ništa se u tom smislu nije napravilo.
Nisam neki stručnjak da bih sada sugerirao model na koji bi to išlo javno, privatno ili samo privatno ili javno. Kako je za Pelješki most brzo pronašao model? Ali ono što mogu reći je kad nema strasti za nešto, ništa se ne može napraviti. Ja sam u svojoj sutrašnjoj kolumni napisao da je Hrvatska nastala sa strašću. Znate, kad se sjetite prvog hrvatskog predsjednika i strast koju je imao, s kojim je ulazio u vojne, političke i svake druge bitke. I kad to usporedite, onda tu strast dijelom samo možete osjetiti kod Zlatka Dalića kad vodi nogometnu reprezentaciju, nikako kod Andreja Plenkovića kad vodi hrvatsku vladu i hrvatsku državu. To ne možete. Hegel je to lijepo rekao. Ništa veliko u ljudskoj povijesti nije ostvareno bez strasti. Dakle, i to je velika istina. Nismo trebali dočekati Hegela da to kaže, da to spoznamo. Mi to znamo svi. U Andreju Plenkoviću, kad vidite, on je bio negdje u Španjolskoj na susretu tih mediteranskih premijera. Možete vidjeti, on je podigao ruku. Dakle, nema tu... Kakvo je to radovanje? Mislim, to je toliko mlitavo. Čak koje može čovjek i razumjeti da je političar, recimo, i da... Ima i političara koji se ponašao prirodno. Ali ja sjećam finala. Ali ja se sjećam finala 1998. u Francuskoj. Dakle, mi smo igrali za treće mjesto, a onda igrali Francuske, ne znam s kim, Brazile, nije bitno s kim. Chirac je tada bio predsjednik i on je iz sve glasa pjevao, znate, i tako dalje. Ja, ovaj ne može tako. Ali gledajte, sad dvije... Ovaj nema sluha. U minuti koja slijedi ćemo razmontirati, odnosno razotkriti dvije stvari. Prvo, kažu nemaju za stadion. Bez natječaja, kršeći sva moguća pravila o transparentnosti, u vrijeme svjetskog nogometnog prvenstva, Plenković, Banožić i ekipa kupili su za vaše novci, dragi gledatelji, za 70 miliona eura raketni sustav od Francuza Mistral 3, koji nam uopće ne treba, uz potpuno lažni izgovor ministra Banožića da je to zbog onog drona koji je pao na Zagreb, s obzirom da taj sustav koji kupuju uopće ne bi koristio u tom slučaju, što govore stručnjaci. I s druge strane, što je najveća tragedija, taj sustav od 2019. imaju Srbi, što će potvrditi moj prilog i izjava francuske ministrice obrane Florence Parly, koja je bila u Beogradu u prosincu 2019. godine. Usput ćete vidjeti i kadrove sa Macronom kad se onako, ko što kaže Marijačić, mlitavo, bestrastveno navijalo, ali se sklopilo biznis iza leđa hrvatskih poreznih obveznika na netransparentan način sa srpskim, a ne hrvatskim saveznicima. Pogledajte. Htjela bih da kažem koliko sam zadovoljna što sam danas ovdje u Srbiji. Moja poseta je nastavak posete od 15. i 16. jula prošle godine predsjednika Macrona, kada je dogovoreno da se francusko-srpsko partnerstvo još više unapredi u oblasti odbrane. Želim da zahvalim predsjedniku Aleksandru Vučiću i mom kolegi gospodinu Aleksandru Vulinu. Vojna saradnja također prolazi i kroz saradnju u oblasti naoružanja. Helikopteri i Airbus helikopteri su već isporučeni, a isto tako se radi i na uvođenju jednog centra za održavanje i drago mi je što je Evropa to odlučila. Druga saradnja će također da se razvije na osnovu posete francuskog predsjednika u okviru Mistral 3 sistema odbrane. To je znak poverenja koje ukazujemo Srbiji. Srbija se odlučila da bude neutralna na vojnom planu i mi u potpunosti poštujemo njen takav stav. Bravo.
ovo s Rukicom smo već komentirali. Ali ovo drugo je, umjesto da se priključimo onih 15 zemalja koje će štititi Patriot, američki sustav na čelu s Njemačkom, ovo je vrlo sumnjivo. Da, ovo su na neki način meni nove informacije. Moram priznati da, da nisam informiran i ne pratim sustavno ovo, pa ne znam. Ali ova sama činjenica spoznaja da je to bez natječaja, čitao sam već neke odjeke da je to zapravo i nepotrebno, budući da nabavljamo Rafale, ove njihove zrakoplove. Pa kad dođe taj sustav, već je Rafale biti tu, ako će biti. Tako da mi je malo to, ali ne čudi me, kaos je zapravo i nestručnost, diletantizam u Ministarstvu obrane. Mislim da ne traje samo ovih 6 godina od kad je Andrej Plenković nego na čelu vlade, nego i prije kad je bio Zoran Milanović, zapravo kad su oni MIG-ovi predani potpuno u ukrajinski neosposobljeni zavod za remont, pa su isporučeni u dijelovima i vidimo šta se danas događa. Zapravo nije ni moguće. Jedna politička platforma oko tog MORH-a je postavljena još davno nakon 2000. godine kad je sustavno uništavan segment obrane u Hrvatskoj. Čak smo imali ministra koji je, mislim da se zvao Radoš, koji je rekao da ne bismo bili sposobni ni suprotstaviti se više ni Srbima. Dakle, ministar jedan koji to tada je govorio i od tada nikad na zelenu granu Ministarstvo obrane, smanjivanje sredstava, nikad ulaganje u nekakve sumnjivu opremu koja je neuporabljiva, kao što su ona neka vozila oklopna i tako dalje. Dakle, mi smo u Hrvatskom tjedniku otkrivali niz tih afera i prvi smo otvorili tu priču o tim MIG-ovima u Ukrajini. Kasnije se ispostavilo da je to zaista, da smo u pravu, da je to skandal prvoga reda. Evo, srušio se MIG. Pa i prije se, su se rušili dakle, tako da, da je to katastrofa zapravo jedna od segmenata koji je ključan za državu. To je segment obrane koji je toliko onako marginaliziran. Upravo nas najviše tuku tamo gdje smo najjači. To je dakle segment obrane. Da. Ratništva, viteštva, hrvatskog i nogomet. Da, kad vidite s druge strane gdje se ono rasipa novac na nekakav kvazi pseudo vladin, nevladin sektor ili ono ako manjinske neke projekte koji su u biti i neprijateljski i tako dalje, onda je to čak i koruptivni, tako onda je to zapravo trenutak da se zapita kamo Hrvatska zapravo. Ali gledajte kud ide, da vidimo ovu sliku. Komentirali smo vašu naslovnicu, ovo bi isto moglo biti za vašu naslovnicu. Svoju sliku ljubim se zove ovo. Riječ je o konferenciji Svijet u 2023. godini. Ovo možemo vidjeti još samo u Sjevernoj Koreji, gospodine Marijačiću. Plenković ispod Plenkovića. Wow. Ne znam, samo je ovo Natalija Zadravec tamo. Ne znam ko je ona, ali ili Dijana, to kult, otkad je on preuzeo vladu i HDZ, on sustavno izgrađuje zapravo kult ličnosti, ili vlastite ličnosti i ne iznenađuje me. Zapravo nema demokratskog gibanja unutar njegove stranke na nuli, ili unutar HDZ-a. Sve na neki način ušutkano, tako najblaže rečeno. I postoji, možda on čak sam i ne inzistira na toj fotografiji vlastitoj, koliko je prisutan taj poltronski instinkt među onima kojima je on udjelio neke dužnosti i tako sinekure i onda mu se dodvoravaju i to je zaista fenomen karakterističan za HDZ danas. Dobro, ali da ne bi samo ispalo da kritiziramo njega zbog tog stadiona, a taman s ovih 70 miliona je mogao napraviti stadion, tu je i Tomislav Tomašević, koji je također nekakav lik koji sad mora tamo, mislim da mu je muka kad mora ići na trg među kockice. I ako će sad biti doček, on će zapravo prvi put u životu staviti kockastu majicu na sebe. Ali da vidimo zapravo za kog navijaju ti likovi koji će sad kao raditi doček vatrenima. Na doček treba doći. Ali pogledajte sad na primjer Markovinu, koji je iz tih lijevih krugova blizak Tomaševiću,
Oni vam uopće ne navijaju za Hrvatsku. Oni navijaju za neku državu koja se zvala Jugoslavija, a više ne postoji. Pogledajte. Kad god zvigala Jugoslavija, na primjer kad bi išla himna Hej Slovenija, bi se u stanu digli na noge i slušali tu himnu. Ja danas kad ću ne lijepo u našu, ja molim da Hrvatska izgubi. Meni Hrvatska ništa ne predstavlja. Ja sam danas žešći Jugoslavija na nikoga. Meni Hrvatska ništa ne predstavlja. Ja danas kad ću ne lijepo u našu, ja molim da Hrvatska izgubi. Evo, Tomašević je kamerad. Ma ne znam da li će, hoće li Tomašević uopće htjeti odjenuti ili majicu, kockastu majicu, to je njegov problem. Pripada takvom političkom krugu koji je ono meni neshvatljiv za jednog tako relativno mladog čovjeka. Ovo što Markovina govori, čujte, meni ne smetaju ljudi koji imaju svoje nostalgije. Znam da postoje takvi ljudi, oni ne mogu preboljeti slom svojih svjetova, o tome sam nešto govorio. I zaista me ne smetaju, neka postoje. Oni nisu problem Hrvatskoj. Problem je što se to cvijeće zalijeva u Hrvatskoj. Problem je onaj dakle koji hrani. I problem je u činjenici što su oni na neki način privilegirani u ovoj državi. Dakle, imaju pristupe svim fondovima, svim sredstvima novčanim. Dakle, njihovi se listovi financiraju, njihovi filmovi snimaju našim javnim novcem. Dakle, i tu onda dolazimo do jednog paradoksa u kojem živi Hrvatska. Dakle, kad smo prije govorili o premijeru Plenkoviću, kako se mlitavo raduje uspjehu Hrvatske i zapravo kako nema nikakve strasti. Meni je nespojivo da uopće netko, zato se je naslovio sutrašnji svoj uvodnik, za koga uopće navija taj Plenković. Dakle, meni je nespojivo da uopće neko navija za Hrvatsku, a da financira nekog lika iz tog kruga koji kaže za hrvatske nogometaše da su debili. Recimo, ili koji Hrvatsku naziva pušačkom, fašističkom, i različitim vulgarnim izrazima. Dakle, to nije čovjek koji u nekoj, da se razume, u nekoj civiliziranoj demokratskoj državi taj ne bi mogao ni samostalno svojim novcima tako raditi. U Hrvatskoj on je financiran, oni su financirani našim novcima, njihovi projekti. I to je hrvatski paradoks. On bi navijao za Ukrajinu da igra. Da. Ukrajina tamo. Da. Ili za Europsku uniju, ali kako, to nije država. Ne, kako ne to, kako ti možeš kao premijer navijati za Hrvatsku, daješ milijune nekom listu koji otvoreno zagovara velikosrpsku politiku, velikosrpske vrijednosti, navija protiv Hrvatske. E, i onda gledajte, još dokle nas je dovela ta tragedija takvog pristupa vladajućeg fake HDZ-a, ne Tuđmanovog. Da. Dakle, doveli su nas do toga da moraju recimo Britanci svijetu ispričati kroz svoje novine priču o našem kapetanu i njegovoj obiteljskoj tragediji, Luki Modriću. Naravno, to su odmah, vidjet ćemo sad na ekranu, Srbi kritizirali. Ovdje vidimo kako ti isti srpski tabloidi koji napadaju reprezentaciju, Vaš tjednik i tako dalje. Znači, oni smatraju skandaloznim da britanski tabloidi pišu o djedi Luke Modrića i Lukinom jednom od motiva da igraju, da budu tako nošeni kao što je i Lovren zbog svega onoga što su proživjeli u Kraljevoj sutjesi ili na kraju krajeva 18. kad je trebalo Hrvatska biti u finalu je obljetnica 31. ubojstva da. Luke Modrića, djeda Luke Modrića. On će 17. sigurno iz sveg srca igrati i za svog dida. Vi ste i o tome pisali, što nam kao čovjek iz tog kraja možete reći, što se dogodilo zapravo didu, dakle, Luki Modrića, kada i gdje? Oni su ubili 18. prosinca 1991. Luku Modrića, djeda nogometaša Luke Modrića, negdje blizu kuće u Zatonu u Brovačkom, to je jedno malo mjesto. Po svim svjedočenjima on je bio nekoliko stotina metara od kuće ili išao k nekim drugim ljudima, nosio im nešto ili stadu ovaca, nije bitno. Uglavnom, došli su ti teroristi sa dva vozila po svjedočenju, izišli i otvorili rafalnu vatru po nekim svjedočenjima s leđa. Uglavnom, to je jako teško palo Luki Modriću, čitao sam njegova svjedočenja.
Sutradan su donijeli tijelo u doma i njegov otac, koji je Stipe, ili otac Luke Modrića, je pozvao svoga sinčića, 6-godišnjeg Luku, i rekao: sine, ovo, oprosti se od svoga djeda, je li, i tako nema više djeda. I dakle, to je citat Luke, samoga Luke Modrića. Treba reći i sljedeće. Sudbina umorenog Luke Modrića je poznata zato što je imao unuka slavnog nogometaša. Ne bi se znalo, bio bi jedna od 200 i nešto žrtava na širem zadarskom, benkovačkom, obrovačkom području, dakle civilnih žrtava. U Zatonu Obrovačkom, to je malo mjesto, ubili su još 7 osoba, ne tog dana. Mislim, nakon akcije Maslenica, u znak osvete, jer su poraženi u Maslenici, oni su ubili još 7 hrvatskih starih civila od 40 do 80 godina, mahom žena. Od tih 7 bilo je 5 Modrića. Ja ne znam jesu... Znači, Dida nije bio jedini kojeg su velikosrpski teroristi ubili? Ne. O, bilo je još 5 Modrića. Sad, ja ne znam jesu li oni... Mislim, to je isto plemen. Da li su baš koje su koljeno, u kojem srodstvu su, ali pretpostavljam, budući da je malo mjesto i da je to miješano stanovništvo, bilo da su u rodu bili. Znate, ali to zaista nisam utvrdio. U svakom slučaju, nakon smrti, nakon ubojstva Luke Modrića, Lukinog djeda, obitelj Modrić je morala napustiti žurno mjesto da ne bi doživjela istu sudbinu, jer bi oni ubili tada i oca Stipu, a i malog Luku da su ga sreli slučajno. Jer to su u to doba oni nisu ubirali. Oni su ubijali i mlade i stare. Samo su djeda našli nekoliko stotina metara dalje, a ovi su negdje drugdje bili, ali da su naišli, ne bi ih sigurno poštedili. Prema tome nema. I danas je pomalo cinično, znate, kad hrvatski mediji daju velik prostor, minutaže i duplerice s pričama Milana Borjana, Anje Šimprage i druge djece iz traktorske kolone 1995. kojima se ništa nije dogodilo. Koji su promijenili mjesto, napustili, jeli, jer su njihovi ratovali na strani agresora, pa su otišli i sada oni govore u saboru gospođa Anja Šimpraga, jeli, njoj plješće dio sabora, dio zastupnika, veći dio ganut njezinim iskazom kao djevojčice, a njoj se ništa nije dogodilo. Ona se vratila lijepo u Hrvatsku, ni njezinoj obitelji, postala je saborska zastupnica, ima, dakle, a Luki Modriću je ubijen djed. I koliko ja pratim svih ovih 20-30 godina, nikada nisu zlorabili ni njegov otac, njegova obitelj, ni sam Luka, sudbinu. Toliko je skroman da mu je o tome, sveće se dojavno... Nije htio nikada intervju. Ja sam jednom čak molio od njegova oca intervju, samo dakle o tome pričati. I njegov otac nikad nije htio pričati o tome, jer mu ga je bilo strah za sina koji igra po svijetu u klubima da se iz osvete, ako pročitaju Srbi, ne osvete prema njemu ili da nešto zlo ne naprave. Dakle, još nešto moram reći. Ne treba izbjegavati tu temu. Majka Luke Modrića je pravoslavka. Daniel Subašić je iz pravoslavne obitelji. To su Hrvati pravoslavne vjere. Dakle, svi mi u Hrvatskoj moramo se konačno osloboditi, percipirati Srbe kroz Milorada Pupovca i njegovu kliku. Znate, koruptivnu, klijentelističku, povlaštenu, privilegiranu i tako dalje. Dakle, to su pravi ljudi koji žive i djeluju za Hrvatsku, znate. I Daniel Stubašić i svi ovi ljudi koji, majka Luke Modrića u kockarskoj majici u Kataru sada navija lijepo sa svojim suprugom ili sa svojom obitelji za Hrvatsku. Znate. Eto, to. Marijačiću, za kraj, za Luku, za Dida. Tek je, treba i to reći, da je otvorena istraga u Županijskom sudu u Splitu prije nekoliko godina, da je osumnjičen jedan njihov specijalac za ubojstvo djeda Luke Modrića, zove se Željko Bađa. On živi u Beogradu, saslušani su još neki, ne znam šta je s njima bilo. I ne znam u kojoj fazi sada istraga. On je nešto pokušao pri Županijskom sudu u Splitu osporiti iskaz. Odbio mu je taj podnesak, mislim, Županijski sud, u kojem smjeru ide. Ali neće dočekati
taj slučaj zadovoljštinu, sudsku zadovoljštinu, kao oni mnogi, nažalost, drugi. Svih ovi, sva ova ubojstva hrvatskih civila, znate, nema mjesta od, na potezu od Zadra, Obrovca, Benkovac, to je moj kraj. Nema mjesta u kojem su živjeli Hrvati, nema mjesta u kojem nisu ubijeni Hrvati. Ima stradalih, stravičnih sudbina cijele obitelji, a ne samo sudbina obitelji Zec koje se nismo dotakli, koja se zlorabi ovih dana kada se jedan kriminalni čin iz podzemlje, dakle, pokušava unatoč nepostojanju dokaza, unatoč činjenici što glavni policijski inspektor MUP-a, gospodin Branko Lazarević u intervju u Hrvatskom tjedniku i drugim glasilima kaže da nema nikakve veze s političkim motivima, da je to ubojstvo iz koristoljublja, oni i dan danas, Tomašević, Pupovac, oni dakle zlorabe i pretvaraju taj čin u političko ubojstvo i pokušavaju natovariti taj krimeni grad u Zagrebu i Hrvatskoj. Zato sam ja i napisao na jednom mjestu da je to što oni rade, način na koji oni obilježavaju smrt Aleksandre Zec, da je to neprijateljski čin prema Hrvatskoj i nastavak velikosrpske politike. Jer vi imate gotovo u svakom mjestu na zadarskom području gdje su pobili cijelu obitelj. Imate u Vukovaru obitelj Pašket. Ne postoji više ta obitelj. Ubili su oca, majku i dva dječaka, dakle, i bacili ih u bunar. O tome u sutrašnjem broju Hrvatskog tjednika piše Tanja Belobrajdić. Eto, dobra najava za kraj. A sva sreća vatrenima, od sveg srca smo uz vas. I opet, bez obzira na to kako ćete odigrati u subotu, 17. prosinca. Obljetnica smrti, pogibije Luke Modrića, Dida, je dan kasnije, 18. Evo, za Luku smo napravili jedan mali video uradak za kraj kao jednu dostojanstvenu i ponosnu motivaciju za pobjedu. Hrvatska je za mene. Sve to je moja zemlja. Tu sam se rodio. I to je jedna ljubav koju ne može ništa poremeti, ništa izbrisati, bez obzira šta se dešava, gdje sam, na kojem dijelu svijeta, uvijek sa čežnjom razmišljaš o Hrvatskoj. Za Luku. Gospodine Marijačiću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala na pozivu. Hvala i svima vama koji pratite Bujicu. Veliki pozdrav svima onima koji navijaju za Vatrene. Doviđenja.